Pozdrav Lažovi i dobrodošli u nove transfer vijesti. Ali prije nego što krenemo, kao i uvijek, hvala svima koji nas prate, a pogotovo onima koji nam pružaju financijsku potporu svojim članstvom. Ako i vi želite postati član i na taj način doprinijeti poboljšanju kvalitete sadržaja na kanalu, možete to učiniti klikom na link koji se nalazi u opisu svakog videa. Ako želite, možete nas zapratiti i na Instagramu gdje objavljujemo sve ono što ne spijemo na YouTubeu. Ako možete pratiti sponzoruše i kamenjarke, zašto ne bi pratili i lažnu devetku? Matijas Godoj otišao iz Dinama nakon što mu istekla posudba za koju je hrvatski prvak platio 300.000 eura. Mladi ofenzivac se vratio u Argentinu jer Dinamo izgleda nije bio zainteresiran za otkup njegovog ugovora. Iz Čilea u isto vrijeme stiže vijest da je Universidad Katolika kompletirao transfer stopera Bernarda Kuščevića u zagrebački Dinamo. Čileanac hrvatskih korijena koji je u svibnju napunio 24 godine potpisat će ugovor na 5 godina, a Dinamo bi za njega trebao platiti 3 milijuna dolara, što s bonusima može narasti i na 4 milijuna. Češki napadač Patrik Šik prešao iz Rome u Bayer Leverkusen u transferu vrijednom 26,5 milijuna eura, a Roma ima pravo i na 10% iznosa od budućeg transfera. Šik je s Bayerom iz Leverkusena potpisao petogodišnji ugovor. Češki reprezentativac stigao je u Romu u ljeto 2017. iz Sampdorije za 42 milijuna eura, ali u dvije sezone u rimskom klubu zabio je samo 8 golova. Barcelona danas prati ishod sastanka Wijnalduma i Jurgena Kloppa na Anfieldu. Wijnaldum, 29-godišnji veznjak koji želi katalonski klub, pregovarat će s Kloppom o novom ugovoru. Ako dobije ponudu koja bi ga zadovoljila, ostaće, a ako se ne dogovori s njemačkim trenerom, karijeru će nastaviti u Barceloni. Liverpool će ga prodati jer mu ugovor traje do sljedeće godine i u siječnju bi mogao potpisati predugovor s Barcelonom te otići bez odštete. Arturo Vidal raskida ugovor s Barcelonom i besplatno prelazi u milanski Inter kod svog omiljenog trenera Antonija Contea s kojim je ranije surađivao u Juventusu. Čileanski veznjak potpisat će s Interom na 2 godine i zarađivati 6 milijuna eura po sezoni. Barcelona je Manchester Cityju ponudila 8 milijuna eura za Erika Garciju, talentiranog 19-godišnjeg španjolskog stopera. Garcija je dijete Barce i prije 3 godine otišao je kod Pepa Guardiole u City, no sad se želi vratiti u Kataloniju. Ivan Perišić neće ostati u Bayernu sljedeće sezone, potvrdio je to Hansi Flick, trener njemačkog i europskog prvaka. Odlučeno je da nećemo zadržati ta tri igrača, kratko je odgovorio Flick na pitanje novinara o tome hoće li aktualni europski prvak otkupiti ugovore posuđenih Ivana Perišića, Alvara Odriozole i Felipea Coutinha. Znači, Coutinho se vraća u Barcelonu, Odriozola u Real Madrid, a Perišić u Inter. Da se podsjetimo, Bayern je Interu platio 5 milijuna eura za posudbu hrvatskog ofenzivca i uz to imao dogovorenu klauzulu od 20 milijuna eura za otkup cijelog ugovora na kraju sezone. Kako je sezona istekla, a ponude Bayerna nije bilo, Perišić će se vratiti u Milano kod trenera Antonija Contea, kojemu je prošlog ljeta jasno dao do znanja da ga ne vidi u svojim zamislima. Znači, Peraja mora tražiti novi klub pod hitno. Nastala je borba za Napolijevog stopera Koulibalija, jednog od najboljih igrača na toj poziciji na svijetu. Manchester City bio je prvi favorit za dovođenje Senegalca, no sada se uključio i Paris Saint-Germain koji bi ponudio 70 milijuna eura. Napolijev gazda Aurelio De Laurentiis traži 100 milijuna eura, a dva bogata kluba maksimalno bi ponudili 80 milijuna. Ekspert za transfere Alfredo Pedula piše da je City za sad najbliži dovođenju Koulibalija u Englesku. Sandro Tonali potpisuje za Milan. Mladi veznjak Breše u 20. će godini ostvariti transfer karijere. Milan će ga posuditi i tu posudbu će platiti 10 milijuna eura, a za 15 milijuna eura sljedećeg ljeta će otkupiti reprezentativnog veznjaka. Uz to, Breši će pripasti 10% od sljedećeg transfera. No Tonali bi Breši mogao donijeti još 10 milijuna eura zarade ako se ispune i dogovoreni bonusi. Tonalija su ranije pratili Barcelona, Inter i Juventus, ali on se odlučio za Milan. Manchester Evening News piše da United ne odustaje od dovođenja Jadona Sancha iz Borussia Dortmund. Njemci su engleskom ofenzivcu ponudili novi ugovor, ali još ništa nije potpisano. Borussia neće pristati na transfer ispod 100 milijuna eura, smatraju brojni europski mediji.
United je cijelo ljeto bezuspješno lovio englesko krilo i sada se sapunica nastavlja. Real Madrid planira do kraja ljetnog prijelaznog roka prodati još nekoliko svojih igrača. U Madridu su se već riješili Hameza, Hakimija, Oskara i Javija Sančeza, a na posudbe su poslali Valeha, Ceballosa, Brahima i Kubu, što im je ukupno donijelo zaradu od 100 milijuna eura. Ipak, popis za odstrel je i puno duži. U Realu se prvenstveno žele riješiti Gareta Bale-a, koji već godinama ucjenjuje klub i nervira sve od uprave preko suigrača pa do navijača. Real bi njegovom prodajom u startu uštedio 70 milijuna eura, a na ime odštete traže samo 22 milijuna eura, ali za sad nema zainteresirani. Nitko ne želi isplaćivati 10 milijuna eura godišnje igraču koji je prošle sezone odigrao tek 20 utakmica i zabio 3 gola. Bale i njegov menadžer su odlučili da će Velšanin tako do kraja ugovora koji mu traje do ljeta 2022. godine ucjenjivati klub i lijepo živjeti od plaće bez da igra. U Realu se ipak nadaju da će odšteta od 22 milijuna eura privući zainteresirane. Cilj Reala je, tvrde španjolski mediji, ovog ljeta namaknuti barem 150 milijuna eura. 100 su već zaradili, a navedena četvorka trebala bi donijeti barem još 50 milijuna i tako napuniti blagajnu kraljevskog kluba. Jani Atanasov je novi igrač Hajduka, 20-godišnji makedonski veznjak je s bijelima potpisao na 3 godine i nosit će broj 20 na leđima, a na polju stiže kao slobodan igrač nakon što je raskinuo ugovor s turskim Bursasporom. Atanasov je rođen u Strumici u sjevernoj Makedoniji i tamo je počeo karijeru u Akademiji Pandev, za čiju je seniorsku ekipu nastupao 29 puta i zabio 4 gola te upisao 8 asistencija. Na ljeto 2018. godine prelazio turski Bursaspor i najprije igra za U21 ekipu, za koju je u 14 nastupa zabio 4 gola i upisao jednu asistenciju, a potom je upisao i 15 utakmica za prvu momčad u kojima je imao 2 asistencije. Nenad Bjelica nedavno je preuzeo klupu Osijeka i još nije stigao ni bolje upoznati svoju novu ekipu, a već se pojavio veliki problem. Bjelica bi mogao već na startu osječke avanture ostati bez jednog od najboljih igrača Osijeka. Poljski mediji pišu kako je Varšavska legija ozbiljno zagrizla za hrvatskog reprezentativca Milu Škorića. Stoper Osijeka već je neko vrijeme na radaru slavnog poljskog kluba koji ga sada želi dovesti što prije kako bi ga mogli koristiti u Europi. Ako Škorić nastupi u kvalifikacijama za Europsku ligu protiv Bazela, onda više neće moći igrati za legiju u istom natjecanju ove sezone. Zato ga Poljaci žele kupiti već u idućih nekoliko dana, ali to neće biti tako jednostavno. Tamošnji mediji pišu kako postoje dva velika problema oko dovođenja Škorića. Prvi je taj što je Bjelica tek došao u Osijek i dobio ovlasti menadžera engleskog tipa, odnosno ima pravo odlučivati u ekipi kao da je ujedno i sportski direktor. Ako odluči da će mu Škorić biti temelj za izgradnju novog Osijeka, sigurno ga neće pustiti u legiju. Osim toga, prije dovođenja Škorića, Legija želi prodati super talentiranog ljevog beka Mihala Karbovnika, pa se tek onda upustiti u trošenje. Škorić je u Osijek stigao na ljeto 2013. godine iz Haška i od tada je za slavonskog prvoligaša odigrao 255 utakmica i zabio 16 golova te upisao 5 asistencija. Engleski nogometni prvoligaš Wolverhampton objavio je kako je platio rekordnu odštetu u klubskoj povijesti kako bi u svoje redove doveo talentiranog 18-godišnjeg portugalskog napadača Fabija Silvu iz Porta. Iako iz kluba nisu objavili iznos koji su izdvojili za Silvu, engleski mediji navode kako se radi o 40 milijuna eura, što je više od dosadašnjeg rekorda kojeg je držao meksički napadač Raul Jimenez koji je prošlog ljeta stigao među bukove iz Benfike. Njemački mediji otkrivaju kako je Red Bull Leipzig dobio nemoralnu ponudu za bivšeg igrača Dinama, španjolskog reprezentativca Danija Olma. Navodno je madridski Real za njega spreman platiti čak 40 milijuna eura, no pitanje je želi li ga Leipzig uopće prodati. Dani Olmo je u siječnju ove godine za 21 milijun eura otišao iz Dinama u Red Bull Leipzig. Na Maksimiru su uvjereni kako su napravili sjajan posao jer s brojnim bonusima i klauzulama ugovoru modri na transferu španjolskog reprezentativca u sljedećih nekoliko godina mogu zaraditi do 35 milijuna eura. Olmo se sjajno snašao u Leipzigu, postao je jedan od standardnih prvotimaca i u novoj sezoni trener Bikova Julian Nagelsmann od njega očekuje da bude nositelj igre, no planove bi mu mogao pokvariti madridski Real. No jedan od problema u mogućem transferu Danija Olma je činjenica da je Red Bull Leipzig već ove sezone prodao svoje napadače Patrika Šika i Tima Wernera i teško da bi se preko noći odlučili prodati još i Olma.
Takav si gubitak u igračkom kadru teško mogu priuštiti, posebno zbog izraženih ambicija u Bundesligi i Ligi prvaka. Istovremeno se u njemačkim medijima pojavila informacija kako ambiciozni Leipzig u tajnosti radi na transferu Brune Petkovića, napadača koji je eksplodirao prošle sezone te stekao status hrvatskog reprezentativca koji se pokazao kao pun pogodak izbornika Zlatka Dalića. Interes za Petkovićem ne čudi jer je Red Bull Leipzig očito prezadovoljan Danijem Olmom kojeg su doveli iz Maksimira. No od prije je poznato kako čelnici Dinama neće pustiti Petkovića za manje od 20 milijuna eura. Spominje se rekordni iznos koji bi s bonusima premašio i Olmov transfer koji s bonusima i postocima od budućih transfera može doći, kao što sam malo prije rekao, do 35 milijuna eura. Navodno je trener Leipziga Julian Nagelsmann zadovoljan onime što je vidio od Petkovića, a nema sumnje da mu je puno toga dobrog ovom nogometašu iz Metkovića ispričao i sam Dani Olmo. Nakon odlaska Tima Wernera, koji je prodan u Chelsea, Nagelsmann treba moćnog napadača i navodno upravo u Petkoviću vidi taj potencijal. Na prvoj konferenciji za medije, kako je postao trener Osijeka, Nenad Bjelica između ostalog najavio da su neki pregovori već u tijeku i da bismo uskoro trebali saznati tko će biti prva pojačanja koja će on kao novi šef klubske sportske politike dovesti u Osijek. Bjelica je dobio odrešene ruke, mađarski vlasnici jedinog slavonskog prvoligaša postavili su ga na klupu kao menadžera engleskog tipa, a čini se kako na pojačanja Osijek neće morati čekati dugo. Blizu dolaska u gradski vrt je Mario Jurčević, 25-godišnji ljevi bek koji je od prvog kolovoza slobodan igrač nakon što mu istekao ugovor s Olimpijom iz Ljubljane. Zanimljivo je da je Jurčević nedavno bio pred potpisom za Crvenu zvezdu, ali ona su se omiješale delije poručivši kako će bojkotirati klub ukoliko neko s takvim imenom i prezimenom dođe u zvezdu. Smeta im što je Jurčevićev otac Hrvat, a nije pomoglo niti to što je reagirao i trener zvezde legendarni Dejan Stanković koji je istaknuo da je Jurčevićeva majka Srpkinja. Delije su ostali pri svom i transfer je propao na zadovoljstvo Osjećana koji će sada vrlo vjerovatno besplatno dobiti pojačanje na ljevom beku. Drugi igrač koji se spominje u kontekstu dolaska u Osijek je Damjan Bohar, slovenski reprezentativac koji igra na poziciji ljevog krila. Bohar je igrač poljskog prvoligaša Zagłębie Lubina u čijim je redovima imao fantastičnu prošlu sezonu. Zabio je 15 golova i upisao 5 asistencija, iz kojim je ugovorno vezan do 30. lipnja 2021. Poljaci su za njega stavili cijenu od okruglo 1 milijun eura koliko bi trebao platiti zainteresirani kupac, ali Osjećani računaju na njihovu vremensku stisku budući da je igrač već ušao u posljednju godinu aktualnog ugovora i da ne želi potpisati novi. Stoga su Bjelica i Osijek ponudili 400 tisuća eura i 10% od budućeg transfera. No Zagłębie je to odbilo i traže dvostruko veći iznos. Ako obje strane iskažu još malo fleksibilnosti, zaočekivati je da će dogovor biti postignut i da će 29-godišnji Slovenac stići u grad na Dravi. Stipe Perica je novi igrač engleskog drugoligaša Watforda. Njegov novi klub prošle sezone je ispao iz Premier lige, a čelnici engleskog velikana nadaju se da će u novoj sezoni pokazati da zaslužuju mjesto među najjačim momčadima u Engleskoj. Perica je stigao iz Udinezea, a nakon što se više nije pojavljivao u mladoj reprezentaciji, hrvatska javnost ga je pomalo zaboravila. No vraća se na velika vrata kako bi pomogao engleskom drugoligašu da se vrati u Premier ligu. Stipe Perica je bio hit igrač kada je 2013. iz Zadra otišao u Chelsea. Za prvu momčad engleskog velikana nikada nije nastupio. Bio je na brojnim posudbama u manjim klubovima da bi ga na kraju Udineze kupio od Chelsea 2015. godine. Nakon tog transfera još je igrao na posudbama u tri kluba, talijanskom Frosinoneu, turskoj Kašimpaši i belgijskom Muskronu. Engleski nogometni prvoligaš Chelsea u petak navečer objavio kako je kompletirao dovođenje njemačkog reprezentativnog ofenzivnog veznjaka Kaja Havertza iz Bayer Leverkusena. Havertz je s Chelseajem potpisao ugovor na 5 godina. Financijski detalji transfera nisu objavljeni, a britanski mediji navode kako je londonski klub za Havertza platio preko 70 milijuna funti. Tijekom boravka u Leverkusenu, Havertz je u 150 utakmica upisao 46 golova uz 31 asistenciju. Znači, ovo ljeto Chelsea je stisnuo gašćinu i osim Havertza, na Stamford Bridge stigli su još i Timo Werner, Ben Chilwell, Ziyech, Thiago Silva i mislim da je sad stvarno vrijeme da krenu i po Livakovića. Naravno, ovo je samo moja želja, nemojte misliti da je nešto pisalo u medijima i o tome.
I idemo na zadnju vijest, iako ih ima još toliko da bi video mogao trajati sat i pol, ali da skratimo sve ove Baba Vanga prognoze, pročitat ćemo još ovu možda i najzanimljiviju vijest i onda ćemo završiti video. Joško Gvardioli za prvu momčad Dinama odigrao tek 13 utakmica i pri tome zabio 1 gol, a već bi mogao napustiti klub u kojem je ponikao. Za 18-godišnjim stoperom je poludjelo pola Europe, a izgleda da je najuporniji Leeds United koji ne planira popustiti. Na Maksimir je najprije sletjela ponuda od 10 milijuna eura od francuskog Lilla, a interes su pokazali i Bayern i drugi europski velikani, ali Dinamo ih je redom odbijao u formalnim ili neformalnim razgovorima. Ipak Leeds će jako teško odbiti. Trener engleskog sastava Marcelo Bielsa je Guardiola procijenio kao pravo pojačanje i u njemu vidi ono nešto i vjeruje da će se mladi hrvatski branić razviti u svjetsku klasu. Leeds je zato najprije Dinamu ponudio 20 milijuna eura, ali modri su i to odbili, a sada je stigla još veća ponuda. Prema pisanju uglednog talijanskog novinara Fabrizia Romana, Leeds sada Dinamu nudi 22 milijuna eura i čak 20% od budućeg transfera. Dinamo je navodno tražio 25 milijuna, ali ova ponuda Engleza bi ukupno taj iznos mogla debelo premašiti. U igri je i Red Bull Leipzig, ali oni za sada nude samo 15 milijuna, pa jasno da je Leeds u velikoj prednosti. Kako doznaju novinari, cijeli posao bi se trebao obaviti nakon što Dinamo odradi utakmicu protiv Ferencvaroša u srijedu 16. rujna. Dakle, bile su ovo transfer vijesti, pročitane sa raznih portala od, ne znam, sportskih novosti, Gol.hr, T-portal, Index.hr, 24 sata itd. Tako da, ako vam se video svidio, podržite nas jednim lajkom, podijelite video vašim prijateljima ili na društvenim mrežama i ne zaboravite, vi ste na kanalu Lažna devetka. Mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi lažovi i lijep pozdrav. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbijte diskoteku.